Pismo. Pismo. Stolica. Stolica. Govor i jezik esencijalni su potrebe naše komuniciranja s drugim ljudima i općenito u shvaćanju svijeta. Govoriti se učimo već od rođenja. Da bi dijete ovladalo govorom, između ostalog, potreban je dobar sluh, govorna motorika, zvukovno shvaćanje glasova i jezične sposobnosti. No danas su poteškoće u govoru kod djece vrlo česta pojava. Najveći broj pacijenata se javlja s problemom poteškoća u izgovoru. Dakle, dijete koje ne zna izgovoriti određeni glas, mijenja ga drugim glasom, ispušta ili ga krivo izgovara i to se najčešće javlja u dobi pred školu. Znači, predškolci najveći broj, imamo ih koji imaju pogrešan izgovor. Dalje su to poteškoće mucanja koja se javlja velik broj djece i također djeca koja kasnije progovaraju, bilo da se radi o izoliranim kašnjenjima u govoru ili pridruženim stanjima vezano za, ne znam, poremećaj u komunikaciji djeca iz autističnog spektra ili nekakva bolesna medicinska stanja i poteškoće. Svaki pacijent prolazi kroz kompletnu obradu. Obrada podrazumijeva pregled logopeda, psihologa i po potrebi radnog terapeuta, defektologa. Nakon observacije rade se programi s ciljevima i tijekom liječenja. Profesorica Ivana istaknula je kako je komunikacija s djecom najbolja prevencija kada su u pitanju problemi s govornim poteškoćama. To manje ih stavljati pred ekrane, pričati im šta radite, svakodnevne aktivnosti, pričati u toku dana sve što roditelj obavlja od svakodnevnih aktivnosti koje rade po kući. Voditi ih, upoznavati ih sa mjestima, upoznavati ih sa, imenovati im stvari kad su jako mali, životinje, predmete, da oni čuju taj jezik, da oni čuju da ulaze u komunikaciju, poticati ih pitanjima, slikovnicama, čitati im priče prije spavanja. U službi za govorne poteškoće Doma zdravlja Mostar kazali su nam kako se broj pacijenata povećava. Poremećaj izgovora glasova potrebno je ispraviti u ranom djetinjstvu kako se dijete s polaskom u školu ne bi susrelo s dodatnim nepotrebnim poteškoćama. Hrabar miš. Toliko hrabar da se ne boji ni sebe ni mačke. Toliko hrabar da se ne boji ni sebe ni mačke.